Vi ste u odboru za vanjsku politiku, jučer je glavna državna odvjetnica govoreći o optužnicama protiv hrvatskih pilota koji još nisu stigli u Hrvatsku, barem po saznanjima i tvrdnjama državne vlasti, rekla da provode izvide, odnosno da postoji naznaka da je armija BiH bila u Hrvatskoj i da je provodila migracije. Imate li nikakve saznanja o tome kako gledate uopće te tvrdnje? Meni je to bila prva vijest, evo, kad sam čitao iz medija, ali ja bih to prepustio istrazi, što istraga utvrdi, onda eventualno mogu komentirati. A inače, govoreći o optužnicama za ratni zločin, bio bih sretni da DORH ulaže puno više energije u istraživanje ratnih zločina. To nekako je palo u drugi plan, to se više ne spominje, bez obzira na počinitelja, ima još puno neriješenih ratnih zločina, hoćete iz Vukovara, hoćete silovanih žena, kojima se ne pridaje neka pažnja u istraživanju. Ali inače bih volio da više u javnom diskursu govorimo o kadrovskim potencijalima, infrastrukturnim potencijalima DORH-a i kako osnažiti njihov rad. Kad bi došla je optužnica u Hrvatsku, ako bi došla, jer ima oni koji kažu da je Hrvatska treba od vas, što vi mislite i smatrate kako bi se Hrvatska trebala ponašati u tom slučaju? Ja bih volio prvo vidjeti taj dokazni materijal koji treba doći sa optužnicama, naravno istragu DORH-a, a onda ako ima elemenata, onda optužnicu svakako podići, jer moramo skinuti stigmu sa Domovinskog rata koji je bio oslobodilački i pravedni, dakle stigmu koju neki pokušavaju nametnuti da je to bila zločinačka pothvata, Oluja nije oslobodilačka akcija i slično. Dakle, svaki pojedinačni ratni zločin koji se desio treba jasno osuditi i procesuirati. To očekujemo i drugih strana.